počela donatorska akcija za psihijatrijsku kliniku KBC-a Split. Radnici Splitske čistoće najavili štrajk. Rupa do rupe na važnoj gradskoj prometnici, kad si na periferiji, niko te ne benda. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav gledate vijesti televizije Jadran. Quattro aprilante, quaranta durante. Kako nam je danas, tako će nam biti i narednih 40 dana vitrovito i vitreno. Vitari rastira štetne čestice iz zraka ponad brda. Odgovorni iz luke kažu kako ih nije ni bilo. Eto, mi Splićani navikli smo na čistu ariju, pa sad više nije čista, na čistu vodu, pa se i ona muti nakon svake jutarnje rose, na čisti žnjan, on je očišćen već odavno, sve je čisto u našem lipom gradu, dok čistoća ne kaže štrajk. Onda bi nam moglo grubo vonjat, ali slično vitar će puvat, pa nam neće smrdit, tako da nema ni povišice, jer di nema smrada, nema ni viška šoldi. Krećemo s vijestima dana. Radnici Splitske čistoće najavili su štrajk nakon što su propali pregovori između Nezavisnog sindikata čistoće i uprave. Štrajk bi trebao krenuti sutra 5.4. u ranim jutarnjim satima. Radnici čistoće službeno kreću u štrajk. Već dugi period radnici čistoće iskazuju svoje nezadovoljstvo i zahtijevaju promjene. Pregovori oko novog kolektivnog ugovora trajali su više od godinu dana. Mirenje je bilo neuspješno. Pokazalo se da nas poslodavac ignorira, kazao je sindikalni povjerenik Marin Jadrić. Želimo najaviti štrajk sa sutrašnjim datumom 5.4.2023. godine. Dakle, razlog zašto djelatnici čistoće Split ulaze u štrajk je budući su pregovori trajali više od godinu dana na temu sklapanja novog kolektivnog ugovora. I budući smo imali neuspješan zakonski postupak mirenja, gdje jednostavno se pokazalo da poslodavac nema volje, odnosno da nas u cijelom tom periodu ignorira. Radnici smatraju kako imaju nedovoljne plaće, te da to nisu iznosi koji su izneseni u javnost. Zadnjih mjesec dana su bile izjave od strane poslodavca i od strane gradonačelnika vezano za naše plaće. Naše plaće nisu ni 1.500 eura, ni 1.800 eura. To je laž. Dakle, ako pogledamo većinu naših djelatnika koji rade na terenu, ako pogledamo po zakonu o radu da se plaća ugovara u bruto iznosu, to vam je znači 1.300 eura bruto za vozača, 1.200 za iznosača i 1.020 eura za pometača. Naglašavam bruto. Iz toga proizlaze doprinosi za mirovinsko osiguranje, porez, prirez i tako dalje. Sindikalni povjerenik je istaknuo kako ovo nije politički motiviran proces, te da se radi o temeljnom dokumentu kolektivnog ugovora. Dakle, iza ovoga ne stoji ni HDZ, ni SDP, ni ne znam koja stranka. Da se razumijemo. Isključivo se kaže radi o kolektivnom ugovoru za djelatnike čistoće Split. Za sada se još ne zna koliko će radnika prisustvovati u ovome štrajku, niti se zna informacija koliko će štrajk trajati. Nakon najavljenog štrajka koji bi trebao krenuti od sutra konferenciju za medije, sazvao je gradonačelnik Ivica Puljak povodom te iste teme. Gradonačelnik se ne slaže s radnicima čistoće, te navodi kako su ispunili većinu njihovih zahtjeva, također iznosi sasvim druge iznose po pitanju plaća naspram onoga što su radnici čistoće iznijeli. Povodom štrajka radnika čistoće koji bi trebao krenuti 5.4. u ranim jutarnjim satima, gradonačelnik grada Split Ivica Puljak održao je konferenciju za medije. Dobar dan svima. Kao što ste vidjeli, radnici Splitske čistoće su najavili da sutra idu štrajk. Mi mislimo da nema potrebe i razloga za ići u štrajk. Mi smo se sa radnicima susreli u više navrata i više puta, razumijemo i poštujemo njihov rad i nudimo im kontinuirana poboljšanja. Mi smo s njima razgovarali, naročito uprava, a ja u nekoliko navrata kao predsjednik Skupštine Splitske čistoća. I sindikati su imali 10 zahtjeva, oni su popisani ovdje u tablici. Od 10 zahtjeva mi smo praktički uprava prihvatila 9. Jedini koji nije moguće prihvatiti je da plaća se usklađuje s inflacijom, to jednostavno nema nigdje. A svi ostali zahtjevi su praktički prihvaćeni.
Čak i jedan koji je bio možda i zadnji prijeporan, ja bih rekao, a to je da im se garantira da se plaća neće smanjiti nakon što se potpiše kolektivni ugovor. Uprava je spremna u kolektivni ugovor ugraditi klauzulu da se koeficijenti neće smanjivati, dakle plaće se neće smanjivati. Gradonačelnik je kazao kako će se neovisno o štrajku grad čistiti i otpad odvoziti, te da radnici Čistoće imaju najbolje plaće komunalnih radnika u Hrvatskoj. Radnici tvrtke Splitske Čistoće imaju najbolje plaće od svih komunalnih radnika u Hrvatskoj, imaju uvjete o ugovoru koji su među najboljima u Hrvatskoj i tako se predlaže da se sve to zadrži i da se plaće povećaju za 6% svakome i da se neoporezivi dijelovi dohotka isto tako stave na maksimum, što bi značilo dodatno povećanje od 150 eura ili 1000 kuna za svakog radnika. Mislimo da nema razloga za štrajk. Mi ćemo, to jest uprava će napraviti sve da se, ako i krenu sutra u štrajk, da se osigura čišćenje grada i odvoženje otpada, tako da građani nemaju nikakvih konsekvenci ovog štrajka. Gradonačelnik je iznio kako plaće za radnike Čistoće u neto iznosu zajedno sa neuporezivim primanjima iznose 1540 eura, a za vozače 1400 eura, te da im se sada nudi da ta ista plaća poraste za 140 eura. Stigmatizacija osoba na psihijatrijskom liječenju i dalje prisutna, kako kod nas, tako i u svijetu. Takve se osobe osjećaju izolirano od strane društva, obitelji i prijatelja. I često ne žele priznati problem ili otići liječniku zbog straha od predrasuda. Jednom i kad se prijave na liječenje u bolnicama i državnim institucijama nedostaje osnovnih uvjeta za liječenje. Zato je u Splitu pokrenuta akcija Sitnice dostojanstvo znače. Izolacija, duga nezaposlenost, odbačenost od prijatelja, obitelji i društva. Sve su to svakodnevne borbe s kojima se nose osobe s različitim oblicima mentalnog i duševnog oboljenja. Jedna od njih je i Marina, osoba koja boluje od bipolarnog poremećaja već dulje od 15 godina i predsjednica udruge Feniks. Ona je prenijela neka njihova iskustva. Vrlo rijetko itko posjećuje i za razliku običnih bolesnika koji se spakiraju kad idu u bolnicu, spremimo ono što nam treba, ali uvijek nekako računamo da će prijatelji i obitelji uskočiti narednih dana kad nam nešto nestane. Na ovom odjelu su nažalost ljudi prepušteni sami sebi. Naravno, osoblje bolnice daje sve od sebe da bi im pružila adekvatnu skrb, međutim nema sredstava za ovakve sitnice. Jednom i kada dođu na liječenje, najčešće nedostaje ljudstva i opreme za liječenje i tretman, a ponekad i toliko banalnih stvari poput četkice za zube ili pidžame. Kapaciteti su mislim da nekakvih 70-75 kreveta da imamo tu, samo što treba uzeti u obzir da je to da smo mi u principu jedina bolnica i jedina psihijatrijska klinika južno od Svetog Roka. A tu nije ni kraj stereotipa i problema s kojima se takve osobe svakodnevno muče. Kad god je nekakva agresivnost i dogodi se nešto u društvu, odmah se pomisli da je ta osoba bolesna psihijatrijski, što je apsolutna laž, odnosno netočno. Nažalost, psihijatrijski bolesnici su 2 do 4 puta češće žrtve. Vremenom se, nažalost, treba kazati da i obitelji pacijenata i bolesnika, s vremenom se i one umore. Zato je udruga Feniks pokrenula akciju Sitnice dostojanstvo znače, koja ima za cilj osigurati 540 paketa podrške za pomoć osobama na psihijatrijskom liječenju KBC-a Split. Namjera je prikupiti 20.000 eura. Jedna od volonterki je i Dina Levačić. Mislim da je ovo hvale vrijedna akcija i evo, Marina je meni već, kad Satek se pridruživala udruzi, spomenula da ima tu nekakvu ona već ideju godinama i meni se to jako svidjelo i drago mi je što se sad i realizirala ta njena dugogodišnja ideja. 540 paketa za 540 pacijenata godišnje. Nadamo se kako će taj broj biti manji iduće godine. Rekordni maraton za ulazak u Sportski klub 27, tako se najbolje može opisati podvig maratonske plivačice Dine Levačić, koja je postala najmlađa plivačica u povijesti, koja je uspjela preplivati oceanovih 7 i tek 23. kojoj je to pošlo za rukom. Nakon mukotrpnih priprema i samog maratona, na povratku iz Novog Zelanda su je dočekali prvo susjedi iz Mravinaca, potom i gradonačelnik Solina. Jer najljepše se vratiti tamo gdje se započelo, u rodnom gradu koji je dao potporu i psihološku, ali i financijsku. Nakon vatrenog dočeka u rodnim Mravincima došao je red na veliki prijem u mjestu gdje je sve započelo, a to je u gradu Solin.
S pjesmom, tortom i veseljem našu maratonsku plivačicu Dinu Levačić dočekali su solinski gradonačelnik te sportašice i sportaši solinskih klubova svih generacija. Novi rekord za rođendan i doček u rodnom gradu. Imali ljepše čestitke. Ugodno su me sve iznenadili, djeca koja su došli iz solinskih klubova i pjesma i torta posebna i medalja, tako da sam stvarno počašćena i evo, nadam se da će stvarno možda biti primjer neko od ove djece koja su danas tu bila, da slijede svoje snove i da se trude i rade. Dina je ulazak u klub 27 obilježila na najljepši mogući način. Postala je najmlađa daljinska plivačica koja je preplivala oceanovih 7, najduljih i najtežih prekomorskih oceanskih ruta. Tek je 23. plivačica kojoj je to uopće pošlo za rukom. Suze i veselje majke najbolje govore. Ne mogu uopće svoje misli sabrati da bi nešto pametno rekla, jer ovo sad što sam ovdje doživjela u gradu, što je gradonačelnik napravio za Dinu, jedan jedinstveni, ja mislim, je bio doživljaj. Samo mogu reći jedno veliko hvala. Nakon obaranja rekorda i mukotrpnih priprema za njih, nije bilo teško vratiti se iz Novog Zelanda kući. Osobito u Solin, grad koji je bio uz nju i pružio je podršku prije više od 20 godina. Neki koji su sportaši u olimpijskog sporta ili negdje, kad budu prvi ostvar rezultat, dobiju medalju, svira za himna. Ona to nikad nije doživjela. I zato smo, evo, danas večeras odlučili da je upravo iznenadimo na takav način. Ona ništa ovo nije znala, a vidjeli ste po njenim emocijama, po emocijama njenih roditelja zapravo koliko je to znači. Nakon povijesnog uspjeha sada je vrijeme za neke nove izazove, avanture i rekorde, jer Dini je sada samo nebo granica. Nadam se da će stvarno možda biti primjer neko od ove djece koja su danas tu bila, da slijede svoje snove, da se trude i rade i da vide da stvarno sve moguće. Put koji traje, evo, kao što ste sami čuli, 23 godine je iza nje, njenog plivanja, mog zalaganja, našeg obiteljskog, cjelokupnog odricanja. Ali eto, sve je lipo kad se lipo završi. Neka tako lijepo završe i sve nove avanture naše rekorderke. Na ponos grada Solina, koji sada, osim što je grad đuda i streljaštva, postaje grad daljinskog plivanja. Predstavljanje knjige Siniše Vukovića završeni su dani pasijonske kulture. Riječ je o knjizi Tri čavla Isu Krstova, Muka po Mateju i po Ivanu. Više u prilogu. Četvrti dan manifestacije posvećene duhovnim i pasijonskim temama, naziva Dani pasijonske kulture, održanog u Domu kulture Zvonimir Solin, bio je rezerviran za predstavljanje dvaju knjiga Siniše Vukovića, naziva Tri čavla Isu Krstova i Muka po Mateju Ivan. Iako rođeni Bračanin, autor je objavio knjige u gradu gdje je proveo većinu svoje profesionalne karijere. Dakle, posredi su dvije knjige u izdanju javne ustanove u kulturi Zvonimir ovdje iz Solina. Jedna je Tri čavla Isu Krstova, u kojoj se nalaze moji prijepjevi sedam pokorničkih psalama pod naslovom Sedam salam ol pokore, dakle prijevod mrtvačke mise, rekvijema, i sonetni vijenac, Put križa, sve napisano na mojoj rodnoj čakavštini s otoka Brača. Mene posebno raduje da su ove knjige objavljene baš u Solinu, jer sam dvije godine živio u Solinu, bio, kako volim kazati, naturalizirani solinjanin, i zato mi je, dakle, posebna radost da sam večera sa svojim prijateljima i sa suradnicima mogao svjedočiti ovoj večeri. I veliku zahvalnost upućujem pored maestra Tonča Čičerića, koji je i nakladnik, akademskom kiparu Kuzmi Kovačiću, koji mi je ustupio svoja djela, svoje kipove, svoje skulpture za ilustrirati moju knjigu Tri čavla Isu Krstova. Poznavajući Sinišu, njegovu imaginaciju i slojevitost njegovog talenta, ne sumnjam da će taj rekvijem, čije dovršenje, evo, žudim i ja osobno, amalgamirati cjelokupan njegov imaginari, kako onaj poetski, tako i onaj glazbeni. A s obzirom na njegovu privrženost kazalištu, posebice glazbenom teatru, jasno je da će to djelo u sebi nositi ili već nosi i visoki stupanj dramaturgije. Druga knjiga, Muka po Mateju i po Ivanu, nosi iznimnu etnomuzikološku vrijednost. Osim notnog zapisa pjevanja muke, koji su izrađeni vrlo minuciozno i temeljito majstorstvom vrsnog melografa i koji će budućim generacijama pjevača osiguravati referentan izvor za vokalno prenošenje ove jedinstvene tradicije, ništa manje nije važna ni uvodna studija o kojoj autor donosi folklorni, historiografski, etnografski, muzikološki i etnomuzikološki opis običaja i obreda Velikog petka u Bračkim Selcima.
Posebno vrijednim smatram donesena svjedočanstva kazivača koji su kao izvorni nositelji ove jedinstvene tradicije crkvenog pučkog glagoljaškog pjevanja očuvali i prenijeli ovu tradiciju do danas. Knjige recenzirao voditelj ovogodišnje manifestacije Tonči Čičerić, dok je akademski kipar Kuzma Kovačić osigurao statue za ovaj dan. Druga je knjiga objavljena na Bračkoj čakavštini i predstavlja školski primjer zavičajne književnosti. Druga knjiga je notni zapis tradicionalnog napjeva iz mojih selaca na otoku Braču, koji se tiče muke koja se pjeva na Cvjetnicu, muke po Mateju i muke po Ivanu koja se pjeva na Veliki petak. I toj knjizi je pridodana uvodna studija u kojoj je opisan cijeli taj folklorno etnomuzikološki dnevnik, kako je to nekad izgledalo, kako se to u vremenima koja su iza nas pjevalo. I Bogu hvala, ovom knjigom je taj napjev koji je pred pragom izumiranja, kao i pučko pjevanje u cjelini, ovom knjigom je zabilježeno i zaustavljeno i spašeno za vas. Treći dani pasionske kulture završeni su u petak koncertom korizmene glazbe u Bazilici Svete obitelji. Ususret najvećem katoličkom i kršćanskom blagdanu Uskrsu imamo u povodu te teme našeg gosta u studiju. Poštovani gledatelji, evo veliko smo tjednu, svi smo uzbuđeni. Uskrs je pred nama, najveći katolički, najveći kršćanski blagdan. Mladen Parlov je sa mnom u studiju. On želi lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala vam lijepo za pozdrav, budem dio vaše emisije. Lijep pozdrav vama i svim gledateljima vaše emisije. Evo ga, bit ćemo malo ovako dinamični. Ali prije svega, evo, kako vi kao osoba doživljavate Uskrs? Ja znam da pitam vas kao svećenika, ali sigurno da imate jedan svoj posebni doživljaj. Je, praktički Uskrs je vrhunac crkvene godine i za nas svećenike koji smo u pastoralu, ali koji nismo, ja sam profesor na teologiji i sad pomažem u pastoralu, nekako sve što radimo u jednoj liturgijskoj crkvenoj godini koja počne prvu nedjelju Šaša, to je redovito negdje od početka prosinca, pa onda ide, ali sve nekako stremi prema vrhuncu, a to je proslava Kristova uskrsnuća. Prema tome ide, iz toga se rađa dalji život crkvene, odnosno dalje razvijenje crkvene godine, koja onda kroz svoje liturgijske blagdane svetkovine slavi druge sadržaje. Ali vrhunac je u Kristovu uskrsnuću. To je temelj kršćanstva, temelj crkvenog života, temelj godine, a onda i kako da mora imati važnost i za mene kao jednog pojedinčnog svećenika u životu crkve. Dakle, za mene osobno, pokušavam raditi dosta kao znanstvenik, istraživati, pisati, proučavati, a s druge strane svoj duhovni život uskladi sa ritmom liturgijske godine i doista kroz 40 dana korizme sve nekako polako ide prema Uskrsu i to je doista vrhunac ne samo crkve liturgijske godine na neki način, nego jedan važan događaj u životu jednog svećenika, tako i meni je jako važan. Jer tu nalazim temelje onoga što ja jesam, temelje svoje vjere i nadu za svoj angažman. Zašto ja uopće služim? Zašto sam postao svećenik? Čemu sve to? Sve to izvire iz uskrsnuća. Koliko je nama u ovom trenutku danas, u 2023. godini, kad gledamo sve ovo oko sebe, koliko je nama danas potrebna, važna poruka Uskrsa? Jako je važna. Možda kao nikada prije. Prije su cijeli naraštaj su imali jednu otvornost prema transcendentnom i tražili su, možda neka na pogrišnim mjestima, nekakve duhovne sadržaje. Ovi novi naraštaj koji mi sami pripadamo i kojim živimo, gotovo kao da s jedne strane osjeća se uvijek, ta će biti jedna neugasiva čežnja u uskom srcu za transcendentnim, ali bar kada je riječ o zapadnoj Europi, gotovo kao da je ta čežnja zamračena. U Europi već negdje od Niča, pa dalje razno se teologija smrti Boga i nekako kao da je Bog maknut sa pozornice povijesti. Sveti Ivan Pavao II. Je, on je vapi, on je jedan fenomenalan dokument Eklezije in Europa, gdje moli, vapi, kriči, vratite se Kristu, ponovno otkrijte Krista. A Krist je nada Europe, Krist je nada svijeta i prva riječ koju Krist uskrsli, kaže svojim apostolima, je mir vama. A to je prije mir, najprije mir koji se događa u ljudskom srcu. A onda od srca do srca uspostavlja se mir među ljudima. A onda mir među narodima. A onda mir između, evo, cijelim stvorenjem. On zahvaća i stvorenje. Čovjek
čiji je mir, čiji u srcu kojeg je Božji mir, on ne može gnjaviti stvorenje, on ne može ubijati životinje, on mora poštivati okoliš. Dakle, zato je ova poruka mir vama, hebrejski je šalom, to uključuje blagoslov, radost, mir, punina onoga što ljudsko srce želi, to uskrsli dariva. I to nam je tako danas potrebno, da nas taj mir dodirne, da nas dotakne, da shvatimo da može biti drugačije, da nismo osuđeni na rat, na mržnju, da ne mora biti rata u Ukrajini, da ne mora biti rata nigdje na svijetu, da može biti mir, da ljudi mogu biti braća. Divno. Na samom kraju, evo, kratka je forma, pa onda moramo brzo, jedna prigodna riječ, prigodna poruka našim gledateljima. Sretan vam Uskrs. Eto ga. I mir s vama. I mir Kristo bio s vama. Tako je. Ja vas se zahvaljujem jer ovu poruku zaista sam primio u srcu i u duši. Hvala vam još jednom i naravno, evo, svi mi, poštovani gledatelji, upravo poslušajmo i pokušajmo se držati ovih krasnih riječi koje je rekao moj današnji gost. Ja vam se zahvaljujem. Hvala vam. I sve najbolje za predstojeću. I vama i vaše obitelji, svim gledateljima. Eto ga. Hvala lijepo. Pozdrav. Naravno, nastavimo dalje, poštovani gledatelji, s vijestima. Put Vrbovnika, cesta poznatija kao i put TTTS-a, je sve samo ne cesta. Već godinama stoji iskopana i puna rupa, a dugo opečavanim radovima se ne vidi početak, a ni kraj. Više u nastavku. Dobar dio puta na jednom od glavnih ulazaka u gradu Kotaru Kame na periferiji Splita nije ni asfaltiran, a većinskim dijelom je pun neugodnih udubina i iskopina preko kojih stanovnici, prolaznici i svi oni koji rade u trgovačkoj poslovnoj zoni moraju svakodnevno prolaziti. A što se tiče nogostupa, on spada u kategoriju neostvarenih snova. Nije prvi put da se ovom problemu piše, a ljudima koji žive u blizini ovo je samo dodatak na sve aktualne probleme i situacije koje prolaze. I stvarno im je više dosta. Uvjerili smo se i sami koju pokoru stanovnici moraju prolaziti na putu prema gradu i kući. Amaterski status potpuno je zanemariv među makarskim glumcima koji, zahvaljujući skladu, ambiciji, radu i ponajprije ljubavi prema teatru iz godine u godinu priređuju prvoklasne kazališne uratke. Iako su nas makarski glumci amateri uobičajeno uveseljavali predstavama na samom početku ljeta, ovogodišnja premijera u mjesecu ožujku ostaće upisana zlatnim slovima u povijest ove makarske udruge sa skoro 30-godišnjom tradicijom. Makarski kazalištarci su po prvi put dobili adekvatan krov nad glavom. I to multifunkcionalnu Afel areni koja se u sportsko-medicinski sadržaj može podučiti i scenom koja se pokazala izvrsnom za teatar. Dana za redom, dupko ispunjena dvorana još se jednom uvjerila u svu čar kazališta predstavom Čista srida, nastala prema predlošku filma Potpuni stranci. Globalno poznatu filmsku priču Davor Šegota i njegovi glumci upakirali su hit predstavu, u kojoj u slave smijeha nije nedostajalo niti suza, šoka i nevjerice. 7 glumaca na raskošnoj sceni, kao i svi ikakvi načini uključeni u nastajanje ove predstave, doživljeli su ovacije ovoj kazališnoj priči koja nikog nije ostavila ravnodušnim. Činjenica je da nam jako drago da smo prvi put nastupili u Apfel centru i da je prošlo ovako uspješno, bilo je stvarno puno ljudi, jako dobro su prihvatili predstavu. Multifunkcionalnom scenom koja prima više od 300 gledatelja, Makarska je dobila mjesto na kojem su i makarski glumci amateri pronašli svojih 5 minuta slave. U svojoj osnovi nije kulturni centar, ali nadomješta puno, puno funkcija koje bi jedan kulturni centar trebao imati, tako da je ne dobro došla, nego bila nužna. Tu se stvarno mogu zahvaliti mi i Pašaliću i na ideji, i na provedbi, i na svemu i na ovom gostoprimstvu, jer očito se može puno stvari napraviti od kazališnih predstava do svih mogućih događanja i mislim da ćemo mi tu biti redovni u budućnosti. Na krilima premijernog nastupa pred makarskom publikom ne čudi nas niti najava treće izvedbe Čiste sride, makarske hit predstave koja će se 17. travnja ponovo odigrati u Opfel areni. Poštovani gledatelji, bilo je to sa uvijestima, gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja.
Danas je prevladavalo i dalje vjetrovito te u većini krajeva promjenjivo oblačno, sa sunčanim razdobljima. Uz više oblaka moguće su slabe oborine. Tijekom dana izmjerene su najviše dnevne temperature. Split 11, Kaštela 11, Makarska 11, Metković 12, Imotski 7, Omiš 11, Hvar 9, Supetar 11, Vis 11, Trogir 11, Sinj 7, Vrgoraz 9, Zagreb 10. Prognoza za sutra. Puhaće jak i sjeverni i sjeveroistočni vjetar, na udare i olujan, na Jadranu jaka i olujna bura, mjestimice s orkanskim udarima. Prognoza za sljedeća tri dana. Umjereno do pretežno oblačno i razmjerno svježe. Najniža jutarnja temperatura na Jadranu od 2 do 9 celzevi stupnjeva. Očekivane temperature zraka utorak jutarnja 5, dnevna 12, u srijedu jutarnja 2, dnevna 14, dok će u četvrtak jutarnja biti 2, a dnevna 14 celzijevi stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Na Jadranu djelomično i pretežno sunčano, a uz više oblaka malo kiše moguće u srijedu na krajnjem jugu. Dnevna temperatura u blagom porastu, na Jadranu će umjerena jaka bura s olujnim udarima slabjeti. Triler u završnici bio je na utakmici Ribola i Moslavine, a na veliko zadovoljstvo domaće publike pobjeda je otišla na stranu Kaštela, rezultatom 28-27. Bila je to teška i čvrsta utakmica, u kojoj se doslovno sve odlučivalo u posljednjih 2 minute.